Drage gledateljice i dragi gledatelji, lijepi vam pozdrav, dobra večer i dobrodošli u još jedno izdanje emisije s Gornjega grada, emisije u kojoj, kao što jako dobro znate, razgovaramo o aktualnoj situaciji u hrvatskoj metropoli u gradu Zagrebu. Zadovoljstvo mi pozdraviti mog današnjeg gosta, gradskog zastupnika iz redova SDP-a, gospodina Renata Peteka. Gospodine Petek, evo nakon nekog vremena ponovno ste tu, dobro nam došli, lijepi vam pozdrav. Dobar večer, hvala na pozivu i srdačan pozdrav svima koji nas gledaju. Prije samoga početka našeg razgovora pripremili smo jedan prilog o presici gradonačelnika Tomaševića. Znate dobro, dakle, da svaki utorak gradonačelnik ima svoje redovne preskonferencije. Predlažem da pogledamo prilog pa ćemo ga kasnije prokomentirati. Program cjelovite obnove povijesne jezgre grada Zagreba trebao bi biti predstavljen sljedećeg tjedna, 22. ožujka, na drugu obljetnicu razornog potresa. Realizacijom ovog programa, životni uvjeti u metropoli trebali bi postati kvalitetniji, a građani bi to mogli osjetiti kroz mnoge stvari. Trebali bi dobiti bolju kvalitetu života, manje prometne gužve, više mjesta za pješake i bicikliste, zelenije kvartove i više parkova. Niže račune za režije jer će zgrade biti energetski učinkovitije, obnovljenu podzemnu i nadzemnu infrastrukturu, veću turističku atraktivnost, a time i povećanje prihoda za građane iznajmljivače, poduzetnike, grad i državu, veću iskorištenost EU fondova u procesu obnove, očuvanje gradske jezgre za buduće generacije. Mnogi pretpostavljaju da je javni promet u Zagrebu reduciran zbog porasta cijena goriva, no gradonačelnik Tomašević izjavio je da to nije razlog. To nema veze sa prihodima i rashodima ZET-a, nego ima veze sa globalnim lancima nabave i opskrbe koji su poremećeni što se tiče dijelova za vozni park ZET-a, znači autobuse, ali isto tako i tramvaje. I u tom smislu tehničke ispravnost vozila jednostavno dovela ZET do toga da je bio prisiljen da se prorijede na nekim linijama, znači broj vožnji, odnosno autobuse ili tramvaje koji na tim linijama prometuju, međutim ni na jednoj liniji to nije više od 5 minuta. Tomašević je najavio da će ova situacija biti samo privremena, te da će se stvari po pitanju javnog prijevoza vratiti u normalu za mjesec ili dva. Na upit o korištenju unajmljene drobilice na Kuševcu, gradonačelnik je odgovorio da će se ona koristiti sve dok se u pogon ne pusti ona kupljena. Ne razmišlja se o nikakvom micanju dok se ne utvrde uvjeti eventualno za neku drugu lokaciju, međutim ono što je ona je unajmljena i ona će se koristiti dok se ne dobije dozvola za ovu drobilicu koja je kupljena, što je procedura u tijeku. Tomašević je također najavio kontrolu u vezi pravilnog odlaganja otpada. Skorašnji početak projekta denivelacije Slavonske avenije, traženje nove lokacije za zelenu tržnicu te rješenje problema vezanog uz uzgajivače svinja na Jakuševcu. Vidjeli smo dakle prilog sa održane presice gradonačelnika Tomaševića. Gospodine Petek, svašta je dakle bilo u tom prilogu. Pa krenimo dakle nekako redom. Za početak, obnova povijesne jezgre grada Zagreba od potresa. Da, gradonačelnik je dotaknuo mnoge aktualne teme i to je jako važno i svi želimo vidjeti rješenja za navedene probleme. Što se obnove tiče, znamo da je praktički pred nama druga obljetnica od kada je se dogodio onaj potres i nažalost rezultati nisu sjajni. Većinom je to u pitanju nefunkcioniranje ministarstva. Vidjeli smo i što se dogodilo zapravo s ministrom koji je sada smijenjen. Došao je novi, hoće li to pospješiti provedbu i korištenje onih EU sredstava, tek ćemo vidjeti. Od početka sam i protestirao od samog donošenja zakona, smatrajući da ona neće biti učinkovit, da će se teško primjenjivati, da ima brojne administrativne probleme, no nadamo se da je to sve iza nas. Ono što se odnosi na taj evropski novac, dakle odnosi se na izgradnju i obnovu gradske i državne imovine u gradu Zagrebu, dok je obnova privatnih objekata po jednom drugom modelu koji opet ovisi o Republici Hrvatskoj. Nadam se da će grad Zagreb ispuniti sve kriterije, sve koji su potrebni, da ta obnova što prije krene. Evo sada svjedočimo da će se početi uklanjati ovi objekti koji su nekako bili obilježili, da tako kažem, potres u Đorđićevo, a i drugi, i da će se vrlo brzo krenuti s obnovom. Ono što je zabrinjavajuće, da vidimo da na Baniji obnova kreće, da su već za nekoliko kuća izliveni temelji, dok to ne možemo vidjeti u podsljemenskoj zoni u gradu Zagrebu. Koja je također jako stradala u potresu zapravo. Čuli smo dakle što je izjavio zamjenik gradonačelnika gospodin Korlajt, dakle
da će obnova, sada predstavljanje te studije o obnovi povijesne jezgre grada Zagreba, da će to donijeti mnoge beneficije stanovnicima metropole. Apsolutno, od početka smo svi vidjeli, a i stručnjaci su ukazivali da je potres nažalost pogodio grad, ali da je on nova prilika kad se već dogodio da se revitalizira posebno ta starogradska jezgra. Uh-huh. I u tom smislu trebalo je već ranije donijeti jednu takvu studiju da se vidi što se sve može učiniti u donjem gradu. Tu postoji jako puno uh-huh. mogućnosti koje za sada još nisu iskorištene, pa je to još uvijek pred nama. Da se obnove oni blokovi, da se napravi istovremeno energetska obnova, da se otvori mogućnost pristupa osoba s invaliditetom na sve te lokacije, uh-huh. da se možda riješi pitanje grijanja za Donji grad, za što mi predlažemo da se čak uvede cijeli Donji grad u sustav toplana i tog uh-huh. grijanja, jer vidimo koliko su zapravo štete učinili dimnjaci sami uh-huh. tijekom same obnove. No ne smijemo zaboraviti građane koji su žive u kućama, koji su na području Podsljemena, Sesveta i Gornje Dubrave stradali. Oni također plaćaju uh-huh. prirez u ovom gradu kao ljudi u centru. A možda su još više stradali zapravo. Tako je. I oni, za njih se također treba na adekvatan način pobrinuti. Dakle, ne smije se samo napraviti studija i rješenje uh-huh. za centar grada, a zaboraviti sve ova ostala naselja, jer kažem, svi smo ravnopravni u gradu i svi trebamo uživati iste mogućnosti. Kao što su također gradonačelnik i njegova ekipa izjavljivali, a to je da su dakle obrazovne ustanove ipak obnovljene, tako da jedan od primjera je ta najstarija škola u Zagrebu, Miroslava Krleže na Kaptolu. Ona je to spremna dakle, za uporabu i otvoriti vrata svojim učenicima. Dakle, ipak se završio barem taj jedan ciklus što se tiče obrazovnih ustanova u potresu. Da, bivša administracija, tako je započela taj postupak i već je onda do izbora bilo obnovljeno više od 100 objekata gdje su bile manje štete u vrtićima, osnovnim i srednjim školama te učeničkim domovima. No, ostalo je 7 objekata one konstrukcijske obnove gdje se vrlo ozbiljno, dakle, moralo ući u zapravo obnovu objekta kakav jest i njegovu novu ugradnju novih elemenata za sigurnost, za budućnost. Tu je postupak dugotrajniji. Jedna škola je završena, uh-huh. kao što ste sami rekli, no postoji problem na nekoliko. Na primjer, Gornja gradska gimnazija, što sam i postavio pitanje, još čekam uh-huh. odgovor gradonačelnika, je negdje zapeo cijela procedura, jer zadnja 3 mjeseca, kako svaki dan tamo prolazim, vidim da nema radova. Radovi ne traju. Ne samo na školi, nego i na crkvi Svete Katarine i na parku. Tako i na svemu, je, nekako zapravo. Gornji grad nam je došao u neke probleme, no vidimo na drugim školama koje su također u obnovi, Merc, Kušlanova i tako slično, su radovi čak i subotom aktualni i u nekoliko uh-huh. se radi smjena, tako da nadam se da će barem u većem dijelu tih objekata radovi biti gotovi do sljedeće školske godine. To je onaj dio gdje grad direktno je odgovoran uh-huh. za svoju imovinu. No, istaknuo bi da veći problem postoji u obnavljanju objekata vezanih uz kulturu, uh-huh. dakle muzeja, gdje se tek kreće i tu postoji jedna drugačija očito procedura, jer se radi i o zaštićenim objektima dodatno, gdje se moraju uključiti konzervatori uh-huh. i naš zavod za zaštitu spomenika, a to je očito onda jedna sporija procedura, no nadam se da će i to stići biti obnovljeno u onom okviru što je vlada uspjela ispregovarati uh-huh. dodatnih godinu dana za korištenje EU sredstava. Vidjeli smo također u prilogu i osvrt na trenutnu situaciju eto u Zetu. Malo se prorjeđuje vozni reda. Svi su mislili zapravo da je to zbog porasta cijene energenata. Međutim, gradonačelnik je dao to drugačiji odgovor. Kako vi to komentirate? Ja imam informacije koje su slične ovima što je rekao gradonačelnik. Dakle, radi se o problemu održavanja zapravo vozila. Nažalost, tu za sada još nema pomaka u odnosu na bivšu vlast, uh-huh. a radi se o tome da su tramvaji i ovi novi tramvaji i autobusi koji su novi kupljeni na način da se odmah vezalo na održavanje sa vanjskim tvrtkama. Dakle, tu Zetovci koji rade, koji uh-huh. više od 100 godina su održavali naša vozila, zapravo čak ne smiju uopće ništa raditi na tim tramvajima i oni mnogi čekaju na popravke. Uh-huh. Doslovno, to znači da žaruju. Ne smije promijeniti Zetov majstor,
na novome tramvaju, niskopodnom tramvaju, već mora dati nalog i mora čekati da dođu ljudi iz Končara i promijene onu H7 žarulju. Procedura, papirologija i sve plus, to. Plus što je to naravno i puno skuplje nego što bismo mi mogli pretpostaviti da žaruljica košta 30-35 kuna ili u nekom slučaju 50, a na ovaj način su to višestruki troškovi za ZET i revizija je utvrdila da je to ekonomski neisplativo. Isto je i za autobuse. Ok, za one koji su na plin, gdje postoji potrebna procedura koja je drugačija, za što ZET nema uvjete da ih održava i popravlja, no postoji ovi drugi koji bi se mogli obnavljati, popravljati unutar ZET-a ili barem određeni radovi na taj način obavljati, što bi bilo povoljnije i nadam se da će nova vlast i novi direktor koji je došao prije manje od 2 mjeseca upravo krenuti u tom smjeru racionalizacije troškova kako bi građani imali dovoljan broj vozila na raspolaganju, jer metropola kojom se dičimo mora imati dobre uvjete u javnom gradskom prijevozu. To mora biti usluga koja je nažalost neisplativa u onom smislu, ali mora biti dostupna svima u svim dijelovima grada i nadam se da je ovo samo privremena mjera, jer i zbog korone, i zbog situacije gdje želimo zapravo destimulirati ljude da dolaze autima, taj javni gradski prijevoz mora biti unaprijeđen, a ne unazađen. Podignut na višu razinu zapravo, jer kada razgovaramo o ZET-u, znamo dobro da je on nositelj kredita i za famoznu sljemensku žičaru koja je konačno proradila. Imao sam tu priliku biti na otvorenju žičare. Zanimljivo je to sve zaista. Međutim, kada vidimo općenito taj projekt, možemo li možda razgovarati o nekakvoj megalomaniji? Apsolutno, znači ona je, bit će sigurno dokazano, megalomanski projekt po mnogo čemu, od objekata koji nisu uklopljeni u taj u Gračane, kao što je stari objekt bio, do iznosa koliko je koštao, do kapaciteta koji su potpuno pretjerani, gdje ćemo vrlo brzo vidjeti da će ti kapaciteti biti na niskim brojkama. Ja sam bio nekoliko puta također, vozio se čisto da vidim, jer smo mi predlagali klub SDP-a i to je usvojeno na gradskoj skupštini da gradonačelnik sad obvezan izraditi plan stvaranja novih ponuda, novog sadržaja na Medvednici. Infrastrukture mislite izgradnje? Da, dakle, da bi se žičara iskoristila takva kakva je, mi moramo ponuditi nove sadržaje. Kada završi sada sezona skijanja, mi moramo osmisliti nove sadržaje koji se tamo mogu postaviti. Mnoga skijališta funkcioniraju, bivša skijališta, jer smo ih tako nekada zvali, funkcioniraju tijekom cijele godine. Ne kao skijališta, već kao parkovi koji nude brojne sadržaje za djecu i posjetitelje. Tako mi također želimo vidjeti na Medvednici zip line, želimo imati možda šetnju među krošnjama kao što to imaju drugi, možda i skijanje tijekom ljeta na nekim umjetnim podlogama. Ja ne govorim o tome što bi točno ja želio vidjeti, ali sadržaja novih mora biti. Mora biti ugostiteljskih mogućnosti, mora nažalost biti onog čega sada ključno nedostaje, evo, sanitarnih čvorova. Kada dođete na Sljeme, nema ih dovoljno i situacija je slična kao prije 30 godina, a žičara je mogućnost koja će pospješiti građanima brzi odlazak na Sljeme i korištenje svih benefita koje imamo u parku prirode. Kada ste spomenuli, pardon, vaš klub SDP-a, također ste predstavili svoj program prikupljanja i zbrinjavanja otpada u gradu Zagrebu. Kako komentirate, evo, ovo je zaista jedan od gorućih problema u metropoli vezan uz otpad? Da, mi smo u suradnji sa stručnjacima napravili jedan projekt koji bi voljeli da se dugoročno implementira u gradu Zagrebu i koji je ponešto drugačiji od ovoga sada, koji je baziran na novim modernim sustavima, na digitalnim sustavima od podzemnih spremnika, koji se dakle ne samo da ne nagrđuju grad kao što nagrđuju kante, već su također i ekonomski isplativiji dugoročno. Dakle, ukoliko vi imate spremnik koji je zapravo sadržaj više onih kontejnera na kotačićima, onda ne morate dolaziti više puta tjedno, nego možda samo 2 puta mjesečno do te lokacije s kamionom i to u trenutku kad vam senzor pokaže da je on praktički napunjen. Time se štedi gorivo, time se zagađuje
zarađuje manje, ekonomski je isplativo i zapravo ne treba nam toliko radnika, odnosno ne treba povećati broj radnika ako bi se išlo u tom smjeru. Uh-huh. I drago nam je da je gradonačelnik prihvatio u ovu donošenju ove odluke o odvozu otpada, gdje će se podzemni, polupodzemni, poluukopani spremnici postavljati u širem centru grada i prvo se kreće iz centra prema van, uh-huh. No na drugim lokacijama će biti oni takozvani boksevi, gdje će se postojeći spremnici, kante, manje i veće, morati staviti pod nadzor. Uh-huh. I to je ključna promjena. Time će korisnici kontrolirati svoje spremnike, a kroz one vrećice će se kontrolirati računi. Uh-huh. Postoji fiksni dio, varijabilni dio, ovisi o količini otpada. Koliko uh-huh. vam ostane od onog što ste razdvojili. Što više razdvajamo, manje ćemo morati kupiti vrećica. Mi smo se založili da postoje one vrećice dodatne od 10 litara, što je uh-huh. također prihvaćeno. I to je vrlo bitno jer imamo 33% samačkih kućanstava i imamo jako puno ljudi koji žele svaki dan, uh-huh. svaka dva dana baciti miješani komunalni otpad u koji ide i onaj bio otpad, takozvani termička obrađena hrana, uh-huh. kosti ili slično. To svi želimo iz kuhinje maknuti, vjerujem što prije, a da ne da moramo skupljati u neku vrećicu od 40 litara i čuvati to na balkonu ili negdje drugdje, uh-huh. što nije primjereno. To su poboljšanja, dakle motivirajući jedan novi sustav gdje će oni biti nagrađeni koji odvajaju otpad jer će platiti manje račune i time doprinijeti boljem sustavu gospodarenja otpadom, no to je tek početak. Ali isto tako i sa neke estetske strane da kažemo da se Zagreb konačno prestane zvati kantogradom, baš kako tako. Se kolokvijalno zove. Tu je također i taj problem odlagališta na Jakuševcu. Znači, slušali smo 20 godina za vrijeme bivše gradske vlasti da će biti sanirano, da će biti zatvoren. Slušamo sada i od nove gradske vlasti, eto, dakle, da će se konačno urediti taj problem na Jakuševcu. Slušamo te priče o sortirnicama, o drobilicama. Međutim, Jakuševac je i dalje eto, u funkciji. Kako to komentirate? Jakuševac je prema trenutnom planu do 29. u funkciji i otprilike toliko će biti kapaciteta. On poslije toga neće imati kapaciteta, uh-huh. čak i da neko želi nastaviti, nema gdje. Jer zadnja ploha, mislim da je 7. će biti ispunjena. Uh-huh. Stoga smo također mi u SDP-u pokrenuli i prihvaćeno je i pokrenut je postupak izmjene i dopune plana gospodarenja otpadom za grad Zagreb, koji mora biti gotov u što skorije vrijeme. Tu ćemo regulirati uh-huh. sve ono što ćemo izgraditi kao sustav, a to je sortirnica u Novskoj koja će se mora početi graditi, to je, pardon, kompostana je u Novskoj uh-huh. za biootpad, sortirnica na području Žitnjaka. I to su projekti koji su od bivše vlasti naslijeđeni, koji će se sada realizirati, jer trenutna situacija uzmi te projekte, izgradi ih ili ostavi i zaboravi na novce koji su potrošeni, a i na EU sredstva koja su sada na raspolaganju. Na taj način ćemo riješiti jedan dobar dio problema što se tiče biootpada i što se tiče plastike, stakla, papira i metala. Uh-huh. No, ostaje nam miješani komunalni otpad koji trenutno ide na Jakuševac. Da bi se Jakuševac zatvorio, mi moramo imati centar za gospodarenje otpadom kako je on zamišljen, no kroz ove izmjene i dopune mi to želimo promijeniti. Prvo, želimo promijeniti način kako je on zamišljen da to bude centar za gospodarenje otpadom za Zagreb i za županiju uh-huh. koji je zamišljen na području Resnika. Tamo je trebala biti ona postarinski, kako kažemo, spalionica otpada. Želimo uh-huh. i to modificirati i promijeniti i naći potpuni jedan zaokruženi model od stvaranja otpada, demotiviranja da se on stvara, oporabe otpada. Znači, želimo produljiti vijek veš mašinama, biciklima i slično, uh-huh. otvaranjem centara oporabe. Uh-huh. Gdje bi građani mogli po povoljnim cijenama produljiti vijek svoje cipeli, biciklu ili veš mašini. Evo. Uh-huh. Na taj način imali bi koristi zapravo. Imali bi koristi jer produljujete vijek, ne bacite nešto samo zato što se trenutno pokvarilo uh-huh. i trenutno majstor vam kaže, to vam se ne isplati, bolje da si kupite nekaj novo i onda ovo završi na otpadu, na neki način se zbrinjava. Za ljepši i čišći grad, evo zapravo. To je recimo reći. Taj model. Pa sve moramo imati zaokruženo šta napraviti s onim ostatkom ostataka. Uh-huh. SDP je spreman saslušati sva za rješenja koja struka nudi, uključujući i neki model termičke obrade otpada. Uh-huh. Jer ili ćemo imati termičku obradu otpada, ili ćemo taj otpad izvoziti kao što to radi Ljubljana u inozemstvo. I oni će se zapravo na njega grijati, stvarat će toplinu ili uh-huh. električnu energiju. To vidimo da je primjer u skandinavskim zemljama također, to iskorištavanje otpada, dakle za grijanje. Da, i to nam je uvjet
da se može ugovoriti datum zatvaranja Jakuševca. Jer je potpuno više neprihvatljivo da se otpad baca na nekakvu površinu, na neko tlo, bez obzira čak i da je ovako odlagalište kakvo je. Želimo ga zatvoriti i napraviti od njega onu zelenu površinu i vaditi onaj plin i brinuti o njemu dalje na način kao što je to zamišljeno. To je način izgradnje cijeloga sustava, bez toga Jakuševac ne može biti zatvoren. A isto tako da ne govorimo o podizanju kvalitete uvjeta života građanima koji žive eto na Kuševcu, ne samo u vezi odlagališta, nego tu je također još uvijek aktualan problem sa farmama svinja na Kuševcu. Većina ih je zatvorena, ali još uvijek neke postoje. I naravno, evo sad mogu zaista reći, ti miomirisi definitivno nisu nešto ugodno, a građani moraju tu živjeti jer su i to pokupovali nekretnine po povoljnim cijenama. Međutim, kvaliteta života je zaista upitna. Da, sada ispada da su građani bili prevareni jer im je bilo rečeno kupite povoljnije jer se uskoro zatvara Jakuševac, uskoro se rješava pitanje farmi, a to se još uvijek nije dogodilo. Ono što je sada prioritet da se riješi tri problema koje utječu na kvalitetu života Novog Zagreba istok. Prvo je odlagalište Jakuševac, o čemu smo govorili, druga je kompostana Zrinjevca koja se nalazi u okviru odlagališta. Ona može biti zatvorenog tipa, no za sad ne postoji taj projekt, već se radi na tome da se ti mirisi prestanu širiti, za što se mogu koristiti aerobakterije i slično. A treće su farme svinja. One su već 15 mjeseci potpuno ilegalne, one koji su i dalje ovdje otvorene i uskoro se očekuje potpuno rješavanje tog problema. Gradonačelnik je rekao da sve što naravno nije u skladu sa zakonom, pa i ovaj problem treba biti riješen, to treba biti sanirano. Njima je bilo nuđeno više godina da uzmu besplatna sredstva da si izgrade farme negdje dalje. Izvan Zagreba zapravo. Tako je. Neki su to iskoristili, izgradili su potpuno nove objekte, imaju bolje uvjete, one nisu u njihovim dvorištima, što je za grad Zagreb zapravo zabranjeno još prije 10 godina, no uvijek se iz godine u godinu još dozvoljavalo za jedan dio grada, ali sada to više nije slučaj. Bližimo se polagano, to i kraju emisije. Na prethodnoj sjednici Gradske skupštine vidjeli smo ponovno prosvjed zapravo članova inicijative Roditelj odgojitelj. Mislim, i dosta prašine se podiglo i oko, ajmo reći, drugačijeg načina sa mjerama roditelj odgojitelj. Gradonačelnik i njegovi suradnici rekli su dakle da novci koji će se uštedjeti na toj mjeri će biti upotrijebljeni za izgradnju 8 novih dječjih vrtića u ovome mandatu i zapošljavanju i osposobljavanju nove struke. Dakle, kako je vaše mišljenje o toj mjeri roditelj odgojitelj? Je li ovo bio pravi način? Svi smo bili za to, praktički svi klubovi, da se mora redefinirati ta mjera. Ona je bila neodrživa na mnoge načine i u Europi gdje je postojala je potpuno u međuvremenu izmijenjena i to je pitanje zapravo države koje treba regulirati demografsku politiku. No, stvorena su određena prava i određene obaveze. Mi smo istaknuli u SDP-u da ćemo pratiti ovaj razvoj situacije i da ćemo reagirati do 5. mjeseca ukoliko iz izvještaja koje ćemo uskoro dobiti vidimo da se nedovoljno brzo radi na pripremi i da se ostvaraju mogućnosti da se te majke i ti očevi zaposle, odnosno da djeca mogu biti zbrinuta u predškolskim i osnovnoškolskim ustanovama. Način nije bio dobar, to smo već istaknuli više puta. Trebalo se otvorenije komunicirati unaprijed. S ovim upitnicima se trebalo ići prije mijenjanja odluke. Ona jest i dalje na snazi, ona nije ukinuta potpuno, ali naravno neće nitko moći računati na onaj novac već na 1000 kuna mjesečno od 1.5. Tako da ćemo u ovom sad kraćem periodu intenzivno pratiti, tražiti izvještaj i eventualno reagirati, što smo i obećali, ukoliko situacija na terenu neće biti spremna, da se točno znamo u 5/4 očekuje veći pritisak na vrtiće, gdje znamo da u nekim kvartovima ima mjesta, dok u drugima, recimo pogotovo za manju djecu, nema i ako se ne stvore uvjeti, onda će to biti problem koji će se vrlo teško riješiti. Tako da smo u tom kontekstu zainteresirani i svakako ćemo pratiti i jasno komunicirati s roditeljima, odgojiteljima o tome da li je gradska vlast učinila ono što je obećala prilikom promjene mjere.
Ovime smo eto polagano stigli i do kraja naše današnje emisije. Biće ovdje zasigurno još i puno tema za razgovor u nekoj od budućih emisija. Nadam se da ćete mi ponovno naći vremena i doći ovdje u gostovanje. Gospodine Petek, hvala lijepo na gostovanju u emisiji iz Gornjega grada i puno sreće u budućnosti. Hvala lijepo na pozivu i veselim se budućim susretima i sve vas srdačno pozdravljam. Hvala lijepo još jednom, a hvala lijepo također i vama, drage gledateljice i dragi gledatelji. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije iz Gornjega grada. Zajedno smo ponovno u istome terminu, točno za tjedan dana. Budite dalje uz naš program. Do sljedećeg susreta. Lijepi pozdrav i doviđenja.